Poštovani učenici, dobar dan. Danas nastavljamo sa rješavanjem zadaća iz moderne fizike. Danas su na redu zadaci iz fotoelektričnog učinka ili fotoelektričnog efekta. Sa desne strane vidite rješenja koja ste dobili u lumenu, rješenja zadataka iz ove zadaće, i danas ćemo se pozabaviti ovim zadacima ovdje. To su zadaci koji se odnose na fotoelektrični efekt. Opet se vraćamo na formule s državne mature. Ovo je dio formule s državne mature koji se odnosi na modernu fiziku, a danas će nam za fotoelektrični efekt trebati ova formula ovdje. To je formula koja opisuje fotoelektrični efekt. Ovdje imate kinetičku energiju. To je ona poznata nam formula mv² kroz 2. Ovo ovdje je energija fotona. Evo je ovdje energija fotona H puta F, gdje ovaj H, to je Planckova konstanta, F je frekvencija i ovo ovdje je izlazni rad. Kasnije ćemo vidjeti što je to izlazni rad. Ako imate radnu bilježnicu iz fizike 4, autor Pavlović Srdelić, otvorite na 51. stranici i na toj stranici nalaze se zadaci koje ćemo riješiti u narednih nekoliko slajdova. Prvi zadatak koji ćemo danas riješiti, odnosno 7. zadatak iz radne bilježnice, glasi: ploča od cinka obasjana je fotonima valne duljine 200 nanometara. Ako je izlazni rad za cink 4 elektronvolta, kolika je maksimalna brzina fotoelektrona? Dakle, ovdje u ovom tekstu zadatka imate dva podatka koja vam trebaju. Prvi je lambda, odnosno valna duljina, koja iznosi 200 nanometara. Kao što znate, nano je 10 na minus 9 metara, pa ovo možete napisati kao 200 puta 10 na minus 9 metara. Ili malo ljepši zapis bi bio kao 2 puta 10 na minus 7 metara. Sljedeći podatak koji imate je izlazni rad koji je iskazan u elektronvoltima i iznosi 4 elektronvolta. Ta 4 elektronvolta su u stvari 4 puta 1,6 puta 10 na minus 19 džula, zato što 1 elektronvolt iznosi 1,6 puta 10 na minus 19 džula. Kad ovo malo sredite, dobijete da je to sve skupa u stvari 6,4 puta 10 na minus 19 džula. Ono što tražimo u ovom zadatku je brzina izbijenih fotoelektrona. Koristit ćemo se formulom koju ste vidjeli malo prije na formulama s državne mature, gdje je energija fotona jednaka u stvari kinetička energiji plus izlazni rad. Energija fotona je H puta F, to si ovdje napišete umjesto energije fotona. Kinetička energija je m puta v² kroz 2 i izlazni rad prepišete. Dakle, naša brzina se krije ovdje u ovom izrazu za kinetičku energiju i ovdje malo samo se treba poigrati matematikom, odnosno malo srediti ovu formulu kako biste došli do te brzine. Ali prije toga, ovu frekvenciju ovdje iz energije fotona možete napisati kao c kroz lambda. Ovo ćete dalje prepisati m puta v² kroz 2 i još izlazni rad. Dalje ovu jednadžbu treba malo srediti, znači ovdje treba prvo u ovom zadatku sve skupa pomnožiti sa 2 kako biste se oslobodili ovdje ove dvojke iz kinetičke energije, pa će vam onda jednadžba izgledati ovako. Dakle, imate 2hc kroz lambda je jednako m puta v² i plus ovdje sada 2 izlazna rada. Dobro, budući tražimo brzinu koja se nalazi s ove strane, ovaj rad ćemo prebaciti na drugu stranu, odnosno na lijevu stranu, i onda jednadžba izgleda ovako. 2hc kroz lambda minus 2 izlazna rada je jednako m puta v². Cijelu jednadžbu treba podijeliti sa masom. Evo ga ovdje, ta masa smeta ovoj brzini, pa onda imamo sljedeće. 2hc kroz masa puta lambda minus 2 izlazna rada kroz masa je jednako brzini na kvadrat. Cijelu ovu jednadžbu treba korenovati da se oslobodimo ovog kvadrata nad brzinom.
I onda imate ovo, korijen iz 2hc kroz m puta lambda minus 2 izlazna rada kroz masa, to je u stvari jednako brzini. Još samo nekoliko ovdje informacija iz ovog zadatka. Znači ovdje u ovoj konačnoj jednadžbi, odnosno konačnom rješenju, ima nekoliko konstanti. Ovo je ovdje Planckova konstanta. Ona iznosi 6,62 puta 10 na minus 34 joule sekundi. Ovo je ovdje brzina svjetlosti, ona iznosi 3 puta 10 na 8 metara po sekundi. Ovo ovdje je masa elektrona, ona iznosi 9,11 puta 10 na minus 31 kg i ovo je isto tako masa elektrona. Izlazni rad imate u podacima, dakle izlazni rad iznosi 6,4 puta 10 na minus 19 džula. Ono u stvari što trebate ovdje napraviti, samo pažljivo to sve skupa uvrstiti u kalkulator i dobit ćete da je konačna brzina 8,8 puta 10 na 5 metara po sekundi. Sve ove konstante koje su vam potrebne za riješiti ovaj zadatak, naravno da ne morate pamtiti, sve te konstante imate ponuđene i u knjižici formula s državne mature. Osmi zadatak. Kada svjetlost valne duljine 0,5 mikrometara pada na površinu metala, izbacuje elektrone maksimalnom brzinom 6 puta 10 na 5 metara po sekundi. Treba izračunati izlazni rad u elektronvoltima i graničnu frekvenciju za dani metal. Pitanje pod A riješit ćemo na sljedeći način. Dakle, mi tražimo izlazni rad, ali u elektronvoltima. U prvom zadatku, odnosno prvom dijelu ovog zadatka, koristit ćemo jednadžbu koju smo malo prije vidjeli za fotoelektrični efekt, koja glasi ovako, da je energija fotona jednaka zbroju kinetičke energije i izlaznog rada. Energija fotona je u stvari H puta F, to ste malo prije vidjeli u formulama, ali taj F možemo opisati kao C kroz lambda, pa ovdje možemo napisati kao H puta C kroz lambda. Kinetička energija je M puta V na kvadrat kroz 2 i ovdje još dodamo izlazni rad. Dakle, kad malo preokrenemo jednadžbu, dobit ćemo da je izlazni rad jednak H puta C kroz lambda minus kinetička energija koja se računa po mv na kvadrat kroz 2. Kad u ovu jednadžbu uvrstite podatke, dobit ćete da je izlazni rad 2,34 puta 10 na minus 19 džula. Kako biste to pretvorili u elektronvolte, ovaj iznos morate podijeliti sa 1,6 puta 10 na minus 19 džula, koliko iznosi 1 elektronvolt. I dobit ćete rješenje 1,46 elektronvolti. U zadatku pod B traži se granična frekvencija. Dakle, granična frekvencija je ona frekvencija pri kojoj nastaje fotoelektrični efekt. A to se događa kada je energija fotona jednaka izlaznom radu. I to je uvjet pri kojemu dolazi do fotoelektričnog efekta. Dakle, ovaj uvjet morate postaviti kako bi se dogodio fotoelektrični efekt. To se naravno događa pri graničnoj frekvenciji. Dakle, umjesto energije fotona stavite H puta F, a to je u ovom slučaju granična frekvencija, ta energija mora biti jednaka izlaznom radu. Dakle, preokrenete ovu jednadžbu malo i dobit ćete da je frekvencija u stvari jednaka izlaznom radu kroz H. Podsjećam, taj H, to je Planckova konstanta, ovdje uvrstite podatke, pažljivo to s kalkulatorom izračunate i dobit ćete rješenje od 3,5 puta 10 na 14 Hz. I to bi bilo rješenje ovog zadatka. 9. zadatak. Ako je izlazni rad metala 4 elektronvolta,
Kolika je minimalna frekvencija svjetlosti potrebna za izbijanje elektrona iz površine metala? Kolika je granična frekvencija? Dakle, mi u ovom zadatku tražimo graničnu frekvenciju, poznati podatak je izlazni rad koji iznosi 4 elektron volta. Ove elektron volte smo već pretvarali u prethodnim zadacima u džule, dakle samo na ovih 4 elektron volta treba pomnožiti u stvari sa 1,6 puta 10 na minus 19 džula koliko iznosi 1 elektron volt. Kad to pomnožite dobit ćete iznos od 6,4 puta 10 na minus 19 džula. Ono što tražimo ovdje u ovom zadatku to je granična frekvencija. Ovaj zadatak je gotovo identičan onom zadatku od prije. Dakle, kako biste izračunali graničnu frekvenciju, vi u stvari morate energiju fotona izjednačiti s izlaznim radom i to je u stvari uvjet pri kojemu dolazi do fotoelektričnog efekta. Umjesto energije fotona napisat ćete H puta F, to je ova granična frekvencija. Ovo ostalo prepišete. Dakle, frekvencija, granična frekvencija jednaka je izlazni rad kroz H. H je Planckova konstanta. Pažljivo uvrstite ove podatke u kalkulator i kad izračunate dobit ćete rješenje od 9,66 puta 10 na 14 Hz. Ovo je ovdje rješenje ovoga zadatka. 12. i posljednji zadatak ovog videa. Elektroni izbijeni iz nekog materijala fotonima zaustavljaju se potpuno kad se primijeni napon zaustavljanja od 3 volta. Kolika je frekvencija fotona koji izbijaju elektrone iz tog materijala ako je prag fotoelektričnog efekta za taj materijal na valnoj duljini od 290 nanometara? Dakle, u ovom zadatku imamo neke podatke koji se malo razlikuju od prijašnjih. Imate napon od 3 volta, takozvani zaustavni napon, i ovdje podatak od 290 nanometara, to je valna duljina, granična valna duljina jer je to valna duljina pri kojoj tek nastaje fotoelektrični efekt kako piše u zadatku. Dakle, zapisat ćemo da je to granična valna duljina koja iznosi 290 nanometara. Ove nanometre odmah ćemo pretvoriti u metre, znači to je 290 puta 10 na minus 9 metara, koliko iznosi 1 nanometar. Tražimo frekvenciju. Budući se u zadatku navodi kako je valna duljina od 290 nanometara u stvari granična valna duljina, postavit ćemo uvjet nastanka fotoelektričnog efekta, a to je da je energija fotona jednaka izlaznom radu. Ovaj uvjet nastanka fotoelektričnog efekta imali smo i u prijašnjim zadacima. Energija fotona je H puta F ili H puta C kroz lambda. Izlazni rad se ovdje prepiše i u stvari kad malo preokrenete jednadžbu, dobit ćete da je izlazni rad jednak 6,85 puta 10 na minus 19 džula. U drugom dijelu zadatka napisat ćemo jednadžbu fotoelektričnog efekta koja kaže da je energija fotona jednaka kinetičkoj energiji i izlaznom radu. Energija fotona, već smo do sad imali tu formulu H puta F, ali kinetička energija je ovdje sad jedna novost. Budući imamo ovdje zaustavni napon, umjesto kinetičke energije možete napisati E puta U. To je energija koja je potrebna, koju mora polje imati kako bi zaustavilo elektrone koji se gibaju i u daljem zadatku ovo ostalo prepišete. Dakle, novost u cijeloj priči jest upravo ovaj ovdje E puta U. Ovu jednadžbu treba malo preokrenuti, u stvari ništa posebno nego podijeliti sa H i dobit ćete da je frekvencija F jednaka E puta U plus izlazni rad podijeljeno sa H. Pažljivo to sve skupa uvrstite u kalkulator i rješenje koje ćete dobiti iznosi 1,75 puta 10 na 15 Hz.
Ovo ovdje je rješenje ovog zadatka. Evo i s ovim zadatkom stigli smo do kraja ovog videa. Lijepo vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem videu.